svima. Ja sam Renata Turčinov, viši pravni savjetnik u Službi za međunarodnu suradnju Direkcije Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Ja ću vam nešto reći o Europskoj kartici zdravstvenog osiguranja. Poslije mogu odgovoriti na pitanja ili u tijeku prezentacije kako je vama lakše. Tu je sa mnom i kolegica Maja Galović, pa onda možemo nas dvije i zajedno. Znači, za vrijeme privremenog boravka u drugoj državi članici Europske unije od 1.7. svi građani Republike Hrvatske koji imaju reguliran status u obveznom zdravstvenom osiguranju u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje imaju pravo koristiti nužnu zdravstvenu zaštitu na temelju Europske kartice zdravstvenog osiguranja. Pri tome nije bitno iz kojeg razloga boravite u drugoj državi članici, pa znači kartica se koristi na jednak način bez obzira da li u drugoj državi članici boravite po privatnom poslu, dakle da li ste otišli nekome možda u posjetu od rodbine, da li boravite kao turista ili vas je poslodavac uputio na privremeni rad u drugu državu članicu ili se možda nalazite kao diplomatski predstavnik države na mandatu, na stručnom usavršavanju ili školovanju. Dakle, kartica se u svakom slučaju koristi na potpuno jednaki način. Pri tome je bitno jedino da imate reguliran status u obveznom zdravstvenom osiguranju, dakle da ste uredno prijavljeni u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje. Kartica se može koristiti dakle u svim državama članicama Europske unije od 1.7.2013. godine, a od 12. travnja 2014. godine i u zemljama Europskog ekonomskog prostora. Kartica se još ne može koristiti u Švicarskoj. Dakle, ako odlazite u Švicarsku, postupak je jednak kao i do 1.7. Ako odlazite kao privatna osoba, tada možete, ako želite, uplatiti putno osiguranje u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje, jer se Švicarska, makar imamo ugovor sa njome, za nas smatra trećom državom, budući da u ugovoru nije reguliran način ostvarivanja prava na zdravstvenu zaštitu, a ako poslodavac upućuje radnika na privremeni rad u Švicarsku, tada radnik, ukoliko poslodavac uplati dakle osiguranje za slučaj korištenja zdravstvene zaštite radnika u Švicarskoj, radnik ostvaruje pravo na hitnu zdravstvenu zaštitu koju mora platiti, a po povratku u Hrvatsku onda podnosi HZZO-u zahtjev za refundaciju te korištene hitne zdravstvene zaštite. Znači, osnovom Europske kartice zdravstvenog osiguranja za vrijeme privremenog boravka na području druge države članice Europske unije koristi se nužna, odnosno neodgodiva zdravstvena zaštita. Takva zdravstvena zaštita se na osnovi kartice koristi samo kod ugovornih liječnika u državi boravka ili odnosno kod ugovornih zdravstvenih ustanova i pri tome se takva zdravstvena zaštita koristi na teret HZZO-a. Dakle, ako negdje koristite nužnu zdravstvenu zaštitu sa Europskom karticom zdravstvenog osiguranja, onda ju nećete platiti. Koristit ćete ju na jednak način kao i osigurane osobe države u kojoj se nalazite. Međutim, platit ćete participaciju ako ju plaćaju i osiguranici države u kojoj ste se zatekli. Znači, ovaj ostatak osim participacije nećete platiti, međutim, koristit ćete tu zdravstvenu zaštitu na jednak način kao što koriste osiguranici države u kojoj se nalazite. U većini država i osiguranici ne plaćaju, znači koji imaju reguliran njihov status u obveznom zdravstvenom osiguranju, ne plaćaju ništa osim participacije, međutim, recimo u Belgiji oni su obvezni platiti korištenu zdravstvenu zaštitu i onda se refundirati od svog osiguravatelja. Ako se, znači, naš osiguranik zatekne u Belgiji, on će morati na jednak način koristiti tu zdravstvenu zaštitu. Sada, kako ćete znati da je ustanova u kojoj ste došli ugovorna zdravstvena ustanova? Svatko od nas naravno zna u koju državu odlazi. Dakle, najbolje se ipak informirati prije odlaska, znate u koje mjesto odlazite, gdje vas poslodavac upućuje ili gdje odlazite po privatnom poslu i tada je najbolje provjeriti koje ustanove u tom gradu, odnosno mjestu su ugovorne. To možete učiniti putem ovih kontakt podataka, znači preko naše nacionalne kontaktne točke.
NCP. Svaka država članica ima svoju nacionalnu kontaktnu točku. U Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje mi imamo osobu baš unutar naše službe za međunarodnu suradnju koja je voditeljica nacionalne kontaktne točke. Nju se može kontaktirati na ovaj broj telefona ili znači poslati upit na ovaj mail. Međutim, ako se negdje zateknete, a niste to napravili prije odlaska, možda je najjednostavnije kad se dođe u zdravstvenu ustanovu pitati da li ja mogu koristiti zdravstvenu zaštitu sa europskom karticom. Po tome ćete znati da je ugovorna, ako kažu ne, onda znate da je privatna ili da za te potrebne usluge nema sklopljen ugovor. Sada kako kartica izgleda? Znači, ovaj izgled je obavezan. Ovako kartica izgleda za osiguranike svih država članica Europske unije. Naravno, ovdje su podaci o samoj osiguranoj osobi, o samoj kartici, dakle tu je identifikacijski broj kartice, zatim broj institucije koja je izdala i za vas kao osiguranika možda najbitnija ova zadnja rubrika broj 9, datum isteka važenja. Dakle, potrebno je povremeno ipak pogledati na karticu, makar ju imate u novčaniku, da vidite do kada ona vrijedi. Prije nego što istekne može se zatražiti nova. I uglavnom, evo, kartica ovako vrijedi. Mi ju izdajemo kao zasebnu karticu, za razliku od nekih država kao što je na primjer Njemačka koja izdaje na poleđini njihove kartice obveznog osiguranja, međutim mi ju izdajemo kao zasebno budući da naše kartice obveznog zdravstvenog osiguranja vrijede neograničeno. Dakle, ako imate neku staru karticu koja je istekla, ona će svejedno vrijediti, budući da podatke o statusima naših osiguranika svakodnevno šaljemo zdravstvenim ustanovama i upravo zato se kartica europskog osiguranja izdaje kao zasebna. Dakle, ovo je prednja strana, a ovo je poleđina. Poleđina može biti od države do države različita. Mi smo izabrali ovu boju, to je boja HZZO, boja fuksije, što mi kažemo. Ovdje je ukratko obavijest na koji način se kartica može koristiti i naši kontakt podaci. Inače, kartica sama se može izvaditi na nekoliko načina. Najjednostavnije putem interneta. Znači, kada otvorite našu stranicu www.hzzo.hr, onda će vam se otvoriti ovakav link, piše znači zahtjev za izdavanje europske kartice, kliknete u njega i upišete broj OIB-a ili matični broj osigurane osobe i izaberete lokaciju na kojoj želite podići. Kartica će biti gotova u roku od 8 dana i možete ju osobno podići na toj lokaciji. Sada, osim toga, vrlo jednostavan način za podizanje kartice, možda čak i bolje od ovog prvog, to nam je novina, znači podizanje kartice putem takozvanih redomata. Redomati se nalaze u našim regionalnim uredima u Splitu, Rijeci, Osijeku i Zagrebu, a u Zagrebu na lokaciji Jukićeva 12 i Klovićeva 1. Postupak je vrlo jednostavan. U redomatu metnete karticu obveznog zdravstvenog osiguranja, potvrdite podatke sa iskaznice i u roku od nekoliko sekundi će se znači otisnuti europska kartica zdravstvenog osiguranja. Osim toga, naravno, kartica se može podići i osobno na bilo kojoj našoj lokaciji. Uvjet, rekli smo već, je uredan status u obveznom zdravstvenom osiguranju. Ono što je još bitno napomenuti je da se kartica ne plaća, dakle besplatno se izdaje svakoj osiguranoj osobi i ako se zahtjev preda osobno na šalteru, ona se podiže u roku od 8 dana od dana predaje zahtjeva. Sam napomenula, znači da se kartica može koristiti do datuma koji je na njoj naveden, a nova europska kartica se onda može zatražiti u roku od 30 dana prije isteka postojeće. Sada imamo dvije kategorije osoba, znači s obzirom na rok na koji se kartica izdaje. Radno aktivnim osobama, umirovljenicima i članovima obitelji ovih radno aktivnih osoba i umirovljenika kartica će se izdati na 3 godine, dakle na važenje od 3 godine. Članovi obitelji uvijek prate nositelja,
A također će se kartica izdati na 3 godine i djeci ako su osigurana kao djeca do 18 godina. Znači djeca mogu biti osigurana ili preko roditelja ili kao samostalni nositelji. Ako su osigurana kao samostalni nositelji i njima će se europska kartica izdati na 3 godine. Svim ostalim kategorijama, kao recimo redovitim učenicima i studentima ili nezaposlenim osobama, europska kartica će se izdati na razdoblje od godinu dana. Naravno, nakon što istekne to razdoblje, ona se izdaje ponovno. Razdoblje važenja su uvedena čisto radi provjere statusa, budući da se kartica ne bi smjela koristiti ako je osoba izgubila status u obveznom zdravstvenom osiguranju. Ona sama bi nam trebala vratiti u karticu u tom slučaju, međutim ako ju ne vrati, ovo je jedan onda od načina da se provjeri da li ona još uvijek ima status u obveznom osiguranju. Sada može se desiti da odete u neku drugu državu članicu Europske unije, a da karticu niste izvadili ili da ste ju zaboravili možda kod kuće ili jednostavno ste negdje, ne znam, možda na odmoru, a karticu ste ostavili u hotelu ili negdje drugdje ili vam je netko ukrao. Sada u tom slučaju da ne bi ostali bez prava na nužnu zdravstvenu zaštitu, onda vam se može izdati takozvani zamjenski certifikat. To je papirnati dokument koji također izdaje HZZO. Da bi se on izdao, potrebno nam se javiti, dakle na bilo koji naš kontakt telefon, na bilo koju lokaciju. Certifikat se štampa odmah i ovjerava. Izdaje se na razdoblje u kojem vi boravite vani, a može se najviše na 90 dana izdati. I ono što je vrlo dobro kod njega, da se on može faksirati na neki broj faksa koji se navede ili jednostavno skenirati i poslati putem elektroničke pošte. Dakle, on ima jednaku pravnu snagu kao i europska kartica, koristi se na potpuno jednaki način i isto tako kod ugovornih subjekata. Sada malo da objasnim ovaj opseg usluga koji se mogu koristiti po kartici. Dakle, to je nužna, odnosno neodgodiva zdravstvena zaštita. To je, znači, onako najjednostavnije rečeno, zdravstvena zaštita za koju vam liječnik u ugovornoj zdravstvenoj ustanovi kojemu se obratite kaže da ne može pričekati da se taj vaš planirani povratak, dakle da se vi vratite u Hrvatsku i javite svom liječniku radi liječenja. Dakle, ako ste negdje recimo 6 mjeseci, to će onda biti sva zdravstvena zaštita koja ne može pričekati tih 6 mjeseci da se vi vratite u Hrvatsku i javite svom liječniku. Ako ste 10 dana, onda će to biti zdravstvena zaštita koja ne može čekati 10 dana. Ako se ne zna, neko je možda otišao, ne znam, majka je otišla kod kćerke u Njemačku u posjetu, ako se ne zna koliko će ona tamo boraviti, onda se gleda koliko kartica vrijedi. Dakle, ako ona ima karticu na 3 godine, to će biti dosta širok opseg te zdravstvene zaštite. Dakle, to su uglavnom akutna stanja, nekakva gripa, visoka temperatura i ostalo. Neće biti jedino možda, ne znam, ako neko boravi godinu dana, neće biti jedino možda operacija kuka koja može čekati 2 godine da se to obavi u Hrvatskoj. Sad ono što smo već rekli, znači bitno je da se koristi u ugovornoj zdravstvenoj ustanovi i plaća se jedino participacija ako je ona obavezna. Dakle, nužna, odnosno neodgodiva zdravstvena zaštita nije samo hitna, nego znači ona koja je potrebna s obzirom na planirani boravak osobe u toj državi, a isto tako to će biti i zdravstvena zaštita koja je potrebna možda i koja je vezana uz liječenje kroničnih bolesti ili već postojećih dijagnoza koju osoba ima. To će biti naravno i kontrola visokog krvnog tlaka ili nabava lijekova koje su toj osobi potrebne, a koje spadaju u košaricu obveznog osiguranja države u kojoj se osoba nalazi. Sad, jedino s nužnom zdravstvenom zaštitom se neće smatrati liječenje, znači, ne znam, recimo vezano uz kronične bolesti ili postojeće dijagnoze, ako je upravo cilj putovanja u tu drugu državu članicu liječenje tih bolesti. Jer na europsku karticu se koristi nužna zdravstvena zaštita, znači nešto što je nama potrebno, što nam se desilo vani, što ne može čekati naš povratak, ali to nije i zdravstvena zaštita kod planiranog liječenja. Dakle, ne nešto što mi sada već odlučimo da bi htjeli liječiti u drugoj državi, da bi se možda htjeli operirati u drugoj državi, to se već ne može koristiti na europsku karticu, nego je za to potrebno podnijeti pismeni zahtjev u HZZO i dobiti odobrenje za odlazak na takvo liječenje.
Isto tako, naravno, to je i zdravstvena zaštita vezana uz trudnoću i rođenje djeteta, ali ne ako je cilj boravka u toj drugoj državi upravo porod. Isto tako, na europsku karticu se mogu koristiti i usluge dijalize, terapija kisikom, tretmani za astmu, kemoterapija. Međutim, budući da osoba, recimo kod dijalize, zna da će morati koristiti tu zdravstvenu zaštitu zato što je koristi u Hrvatskoj, ona se treba dogovoriti prethodno sa bolnicom u kojoj će se javiti radi toga i dogovoriti, reći da dolazi s europskom karticom, da su te usluge potrebne i dogovoriti se na koji način i u kojem terminu će ih koristiti. Naravno da se može desiti da osoba ima europsku karticu ili certifikat, međutim i javi se u ugovornu ustanovu, ali ipak joj se troškovi naplate. Mi imamo recimo u svakodnevnom radu još i sada, znači makar smo 3 godine u Europskoj uniji, slučajeve da bolnica jednostavno naplati nužnu zdravstvenu zaštitu, da ne znam, kartica, da misli da se na karticu to ne može ostvariti ili jednostavno sama osoba smatra da joj ta zdravstvena zaštita nije trebala biti naplaćena, a ona je ipak naplaćena. U takvom slučaju normalna osoba će morati platiti takvu zdravstvenu zaštitu, ali ima pravo podnijeti zahtjev za refundaciju nastalih troškova kad se vrati u Hrvatsku, dakle na lokaciju HZZO-a prema mjestu prebivališta i morat će priložiti medicinsku dokumentaciju i original računa iz koje se vidi da je zdravstvena zaštita plaćena. Onda će se u HZZO-u provesti postupak i donijet će se rješenje koje će se odlučiti da li je zdravstvena zaštita bila nužna i da li postoji osnova da se vrate nastali troškovi. Naravno da postoje usluge i stanja koje europska kartica ne pokriva, to je planirano liječenje, kako sam prethodno napomenula. Zatim, kartica se ne može koristiti u privatnim zdravstvenim ustanovama i ona ne pokriva troškove povratka u Hrvatsku. Sada, ovo je dosta interesantno našim osiguranicima, pa kažu zašto ne pokriva i troškove povratka. Zbog toga što po europskoj kartici se ne koristi hitna zdravstvena zaštita, nego nužna, a po propisima Europske unije koji reguliraju pravo na zdravstveno osiguranje, osoba ima pravo sa europskom karticom se liječiti do onog stanja kad se sama može vratiti u matičnu državu. Dakle, ako se njoj nešto desi, tipa saobraćajna nesreća, ona će se moći liječiti sa europskom karticom u bolnici, može koristiti i toplice možda nakon akutnog liječenja. Dakle, dok se ne dovede do onog stanja kada može sama sjesti u neko javno sredstvo prijevozno ili u automobil od nekoga od rodbine i vratiti se u Hrvatsku. Dakle, po tome se i vidi da u biti osigurane osobe po toj kartici koriste dosta široki spektar usluga. Upravo iz tog razloga po uredbama o koordinaciji kartica ne pokriva troškove povratka. Ako se kartica izgubi ili ošteti, isto je potrebno prijaviti u HZZO. Zbog čega kod gubitka? Zato što osoba sama odgovara za neovlašteno korištenje kartice od strane druge osobe. Budući na samoj kartici nema slike, zdravstvenoj ustanovi, odnosno radniku će biti teško vidjeti da je to upravo ta osoba koja mu je donijela karticu. U takvom slučaju, ako netko drugi umjesto nas koristi karticu, mi sami smo onda odgovorni za troškove koji njome nastanu. I naravno u slučaju oštećenja HZZO će onda poništiti takvu oštećenu karticu i izdati osobi novu. Evo, toliko od nas. Znači, ovo je sve uglavnom ono najbitnije vezano uz europsku karticu zdravstvenog osiguranja. Ako imate neka pitanja... Evo, zahvaljujem gospođi Tučinov, predstavnici Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Evo, pitanja. Radim u turističkoj školi, profesorica politike i mi često putujemo, imamo terensku nastavu i sad učenici trebaju to ponesti sa sobom ili će agencija i dalje naplaćivati 25 kuna po učeniku za zdravstveno? Pa učenici mogu dobiti karticu i bolje da ju ponesu sa sobom. Ako se desi da su vani, a nemaju, onda im možemo izdati certifikat. Budući moji 17. idu, ima šanse do 17. da je dobiju? Do 17. Sad, ovog 5. Pa ima. Danas je 9. Dobro, hvala. Da. Evo, ja imam jedno pitanje. Na primjer da ja odem 6 mjeseci negdje vanka u EU.
da sam korisnik tableta za visoki tlak, za štitnjaču ili recimo šećer. Da li te troškove vani pokriva ta kartica? Pokriva. Dakle, to su ona kronična stanja radi koje je vama potrebna ta terapija. Ako su ti lijekovi u toj košarici obveznog osiguranja, znači države u koju odlazite, imate ih pravo dobiti onda na recept preko ugovornog doktora kojemu ćete se javiti, reći da to koristite. Najbolje da ponesete onda medicinsku dokumentaciju sa sobom i bez problema imate pravo na takve lijekove. Hvala. Je li ima još možda nekih pitanja? Nema. Hvala vam. Hvala.